Dobar dan u Kultu kulture. Današnju emisiju posvetili smo Dječjoj kući. U virtualni obilazak povest će nas Kristijan Benić. Oh, tu ste. Evo, dobar dan, dobrodošli u Dječju kuću, novo otvoreni objekt kulture za djecu, za roditelje, za sve one koji se tako osjećaju u Rijeci, okolici, Hrvatskoj, pa i šire. Ovo je, treba naglasiti to, pa i šire, jer ova dječja kuća je zapravo jedina u Hrvatskoj ove vrste, s ovakvim oblikom sadržaja, s ovakvim oblikom koncepta. Mislim, ovo mjesto gdje smo ušli, koja smo ušli, nekad je ovo bila sušaona duhana, ne? Jer s obzirom da je dio ovog kompleksa bio tvornica duhana 1899. godine, izgrađen je i ovaj objekt u kojem se duhan sušio. Kasnim razvojem kompleksa, mijenjanjem tvornica koje su ovdje djelovale, među ostalim i tvornice motora Rikard Benčić, po kojoj i cijeli kompleks je nekako u kolektivnoj memoriji ostao tako upamćen, to opet služi kao nekakav skladišni prostor, ne bi li nakon propasti tvornice potpuno propao, većim dijelom se urušio i postao mjesto života golubova, ovog okolo improviziranog parkinga na kojem je postojala opasnost od nekakvog urušavanja, ozljeđivanja prolaznika ili oštećivanja auta. Otprilike 2013. godine počeo je taj proces kreiranja uopće koncepta dječje kuće. Priča se razvijala u odjelu za kulturu grada Rijeke. Dvije najznačajnije osobe u tom procesu sigurno su bili pročelnik za kulturu Ivan Šarar i tadašnji ravnatelj Muzeja moderne i suvremene umjetnosti Slaven Tolj. Kada u cijelom nizu brainstorminga, gdje je bilo zapravo dosta jasno definirano što čini sve ove ostale objekte, koje su njihove uloge, nije za tu famoznu ciglenu zgradu, jedinu ovdje građenu od te pune opeke, bilo jasno konceptualizirano što će ona biti. I tako se je došlo do te zamisli dječje kuće, nečeg što možemo doživjeti kao predsoblje kulture za djecu u metaforičkom i u pravom smislu, zato jer okolo nas uglavnom ili su nastale ili nastaju objekti drugih ustanova u kulturi grada Rijeke. Mi ovo mjesto gdje smo ušli zovemo dnevni boravak. Arhitekt dječje kuće Saša Randić cijelu kuću je zapravo i zamislio kao jedan vrlo onako spontan i opušten prostor koji s jedne strane nalikuje labirintu, i on to voli reći, toj atmosferi Alice u zemlji čudesa. To je djelomično već izraženo i ovdje kroz kolor, kroz boje koje se koriste u uređenju kuće. Taj dnevni boravak, iako je sada prazan zbog pandemijskih uvjeta, ono, i taj njegov put do pune funkcionalnosti čini mi se da će biti jedan od najdužih u cijeloj priči, jer ovdje je zamišljen jedan bar, bezalkoholni, uglavnom za neko zdravo piće, nešto voćno, nešto povrtno, nešto zdravo, što će naravno moći koristiti roditelji, djeca, svi oni zainteresirani koji uglavnom čekaju da završi neka radionica, neka aktivnost ili nešto slično. A onda ono, taj dnevni boravak je, ono, ima svoj nastavak kroz infopult gdje se uvijek nešto zanimljivo može pokupiti. Evo, tu je ovaj Brigzin na kojim smo jako ponosni, 4 tiskana broja koja smo radili, kao i vodič dječje kuće kroz Rijeku, kroz neke dječje i odnosno roditeljske oči. Uvijek ćemo nastojati da takvi sadržaji nađu svoje mjesto kroz produkciju dječje kuće. Mjesto za ležerni boravak, za crtkanje, igranje, zezanje, ono, čekanje nekog svog reda za dolazak na neku radionicu ili nešto slično. A onda ono
idemo u ono svijet akcije, ne? Možemo kroz dječju kuću se kretati sa liftom koji se nalazi kroz u središnjem dijelu objekta, te kroz dva stubišta, A i B stubište, koji su upravo taj Alisa u zemlji čudesa, labirint model, koji ja volim reći, ono imaš osjećaj da si uvijek izgubljen, a nikad nisi izgubljen. Zato jer oni te vrlo jasno vode uvijek na ista mjesta i kroz sva ta stubišta može se doći do svih ključnih prostora. O, tu je fora, isto vidjeti, ovo ide do vrha kuće, zovemo to svjetlarnikom, on se proteže kroz sve katove, donosi malo prirodnog svjetla u sredinu kuće, s obzirom da su ovi vanjski prozori relativno sitni, ali to je originalna gradnja. E, kad smo kod originalnosti, važno je reći, na nekim od ovih stupova lijepo se i vidi gdje su i kada su proizvedeni, to su originalni industrijski stupovi koji su činili nosive elemente ove zgrade. Evo vidimo Budimpešta 1899. godine, to su tipični industrijski stupovi tog vremena i oni su obnovljeni u cijeloj zgradi i čine estetski i nosivi element u cijeloj priči. Evo sad, nakon što smo zamislili da smo ovdje popili neki sokić od mrkve i blitve, ovdje smo završili neko crtanje ili kakvu partiju na PlayStationu koji će se nalaziti u tom dijelu kuće. Možemo dalje. Idemo na prvi kat. Joj, da, joj, volim istaknuti. Ne, znači, kroz stubište lijepo se vide svi ti vanjski ovaj prostori. Iako je to sada sve gradilište koje vrlo sirovo izgleda, još traje uređenje javnih površina. Do dječje kuće će se moći dolaziti sa svih strana, što je jedan ono novi osjećaj, jer inače ovaj prostor, on je ono desetljećima zapravo bio zatvoren za građane kao industrijsko područje, onda poslije bio improvizirani parking u koji si išao samo ako imaš takvog razloga, a sad ćeš doista imati nekog razloga sa svih ovih novih pravaca dolaziti do dječje kuće. To mi je ono, neke kuća tu, ali to mi je jedan od najdražih elemenata. Kroz cijelu kuću je vrlo vidljiva signalizacija, tako da uvijek zapravo znate gdje se nalazite i gdje idete. Ovo je jedan mali galerijski prostor. Male izložbice, male nekakve likovne aktivnosti, opet neki boravak, opet nekakav razgovor može se odvijati u ovom prostoru, a nije slučajno. On zapravo je kao neko predsoblje, jer ga treba ga gledati u kontekstu, a kontekst je muzej moderne i suvremene umjetnosti do kojeg će se moći doći kroz ova vrata koja su sada zaključena, ali su iza njih ovi prepoznatljivi čelični mostovi. Dva mosta se nalaze i spajaju dječju kuću sa takozvanim H-objektom, odnosno danas Muzeom moderne i suvremene umjetnosti. Kada oni budu obnovljeni, a to je upravo u procesu, moći će se slobodno komunicirati. Tako da, s jedne strane je ovo predsoblje muzeja, a s druge strane je muzej predsoblje dječje kuće. I u tom smislu ono treba vidjeti i to bogatstvo prostora. Evo, kao što sam rekao, odavde možemo malo dobiti osjećaj kako se ta središnji svjetlarnik kreće kroz kuću i kako je stvara nekakav zanimljiv motiv i osjećaj za zainteresirane. Ovako, kad budu ovdje glumci, kad bude nekakav nastup, malo ćemo im zavirivati u backstage, ali sada ćemo ulazom koji inače za osobe s poteškoćama skretanjem, ulazak u našu dvoranu na koju smo posebno ponosni. Evo, prava kino dvorana, multifunkcionalna dvorana, predavaona, kako god ju doživljavali. Kino svakako ima najistaknutiju ulogu u toj priči. Prvenstveno govorimo o art kinu Croatia, koje će ovdje
organizirati svoje projekcije, svoje aktivnosti, sve ono što čini pravu kinodvoranu. A naravno čine ju zvuk i slika. Oprema je najnovijeg datuma, najnovijih tehnoloških mogućnosti, ima mogućnosti 3D projekcija, Dolby Atmos surround sistem koji ono pruža jedno jedinstveno, posebno zvučno iskustvo, a u tom iskustvu će moći uživati 75 sudionika, jer ovdje se nalazi 75 sjedećih mjesta. Svega će ovdje biti, nekakvih ono i gaming turnira, predavanja, panela, filmova, animiranih filmova. Tako da evo, ova dvorana je jedna od zanimljivih dobitaka, jer opet kad se gleda i kad se priča o dječjoj kući, ono, ovo je nekakav teritorij kulture, nije teritorij neke komercijalne možda kulture, nije teritorij možda ovih neke mainstream kulture, već ponekad onih nekih rubova, nekih kreativnih izleta koji u odgoju djece mogu činiti onu presudnu razliku. Ovo će biti i cjenovno i na sve druge načine vrlo dostupno mjesto i mjesto educiranja zapravo, ne? Tako da je važno da pružamo ono pravo iskustvo koje obično nalazimo u nekim ono ozbiljnim komercijalnim subjektima, ne? A sada u području zapravo javne kulture imamo isto takvo iskustvo, ne? I to je nešto što nam može dati, ono što nam daje neke razloge za zadovoljstvo, ne? Projekcijska soba, a mi ćemo sada dalje stazom do sobe koju zovemo Šuma Striborova. Naravno, ovdje se igramo stalno sa pričama, zato jer priče čine osnovu i rada dječje kuće. Ne znam, ćemo ih slušati jednog dana i sa ovih zvučnika. U kući će ono svirati glazba, postojat će neki zvučni efekti, tako da ono, atmosferičnost će biti na visini. A kad smo kod atmosferičnosti, nema atmosferičnije sobe od ove ovdje. Ona je zasluga slikarice Sanje Ipčić-Randić. To je zapravo bila jedna ono 2D slika, akvarel, ne? Koji je ovdje pretvoren u praktički u 3D instalaciju, možemo tako reći. Ta tapiserija po kojoj će se, vjerujemo, hodati bosi i to. Bit će mjesto različitih analognih i digitalnih kreativnih aktivnosti, mjesto za pričaonice, mjesto za onako one neke nježnije radionice koje ne prljaju prostor, u kojima nije neko uništavanje rezultat rada, ili pak neke digitalne aktivnosti poput 3D printanja, nekih digitalnih radionica i slično. Tu će nam funkcionirati ta prijenosna digitalna učionica. Kada smo kod digitalnog i nekog modernog stvaranja, tu je svakako najvažnija stvar ovaj studio, audio video studio s profesionalnom opremom koja ono pruža svakakve mogućnosti, od vlastite izrade vrlo profesionalnih videa, animacija, hoćemo radio emisija, podcasta ili šta već se bude stvaralo u toj nekoj kreativnoj kuhinji ovdje. Tako da to je jedan ono stvarno pozitivan prostor, povezan i s dvoranom, tako da i ono što nastaje vrlo brzo može biti testirano u takvom jednom profesionalnom ambijentu, ne? Vidimo ono, na nivou koncepta, dječja kuća stalno šeće između tog analognog i digitalnog svijeta. Smatramo da su oba dva pa jednako važna zbog različitih razloga. Digitalija je svuda oko nas, ali ono, svjesni smo da ne treba pretjerivati. Uloga ekrana u našim životima treba biti limitirana, kao što je potrebno razvijati i poticati različite kognitivne
vještine. Evo, mislim, samo idemo dalje. Primijetite ovo da u kući zapravo nema nekih ureda, ne? Znači, mi sad nismo bili niti jednom trenu u nekakvom uredu u kojem sjede neki ozbiljni ljudi u odjelima, već je cijela kuća zapravo jedna ono radionica koja traži život, ne? Koja traži sadržaj, koja traži ispunjavanje tim sadržajem, ne? Ovo tu je još jedan od tih, znači rekli smo dva mosta postoje koja povezuju kuću sa Muzejom moderne i suvremene umjetnosti. Sada ulazimo u dječji odjel Stribor, on ima dva ulaza, ovo je jedan od njih, pa evo, znači dječji odjel Stribor je zapravo dječja knjižnica, dječji gradske knjižnice Rijeka. To je zapravo jedini pravi dječji odjel Narodne knjižnice u Rijeci. Do nedavno, do preseljenja ovdje, djelovao je blizu Korza na Trgu 128. brigade. Svi pamtimo taj legendarni prostor u kojem je živio od 1994. godine, u otprilike nekih 150 kvadrata, da bi sada završio na ovih 450 kvadrata, gdje evo, svo bogatstvo priča, knjiga, stripova, slikovnica je našlo svoje mjesto. Evo, neko je ukrao knjigu nazad. Sigurnost je ovdje na visini zadatka. I bit će ono pravi dom, stvarno, i za one koji već jesu redovni čitatelji ili korisnici knjižnice, ili pak oni koji će to postati. A mi doista potičemo to. Nulta godina je početak članstva i života u knjižnici, jer tako se zapravo stvaraju novi čitatelji, bolji građani i sve što trebamo. Zove me šef kojem se neću javiti. Zna da sam u knjižnici. Ima ovdje svega, slikovnica, stripova, prostora u kojima se sve to može pregledavati, čitati. Ove ovdje ploče po ormarima, po njima se može šarati, bit će jednom i šarani. Nadamo se da će sve biti jednom i šarano, je li tako, Marija? to je cilj, to znači da radimo dobro. Ako tu postoji ta neka kreativna zaigranost. Nisam spomenuo uređaje za samostalno zaduživanje i razduživanje knjiga. Svi oni građani, korisnici koji žure ili ne žele ulaziti u neku veliku interakciju sa zaposlenicima, samostalno mogu nešto posuditi, vratiti i tako obaviti sve što im je potrebno. Ne? Tu su znači mali čitaonički prostori, prostori za čitanje periodike, kao i svi različiti ono žanrovi koji se nalaze na policama gradske knjižnice Rijeka. I onda ono, ušli smo s one strane, a možemo izaći i sa ove strane. Bacio si pogled i na ovaj mali kutak za pričaoničke aktivnosti roditelja sa djecom, ne? Znači, ono, jedna dodana vrijednost koja je nastala kroz ovo je ono stvarno značajna, a važno je da, s obzirom da će onaj te objekt koji se nalazi uz ovo, sad ljuštura jedna koja se tek izdiže iznutra, postati središnji objekt gradske knjižnice Rijeka, tada će cijela logika i smisao funkcioniranja ovoga doći do punog izražaja. Evo, a sada idemo i na terasu. Šteta što nam nije sunce, pa bi ono cijeli taj doživljaj bio drugačiji, ali evo, i ovako je to autentično riječki doživljaj. Smisao vi zaključano nam je. Ovo snim je zaključano nam je. Moramo proći sa druge strane. Da, mogu spomenuti i radna vremena. To je važno. Znači, dječja kuća je dok mjere neke
ne zatvaraju. Mislim, mi ono, zadnje dane stalno dobivamo te upite jesmo li zatvoreni. Ja ne znam, jel se ljudi iščekuju da budemo zatvoreni ili su sretni što nismo zatvoreni, ali stvarno u tom zbunjujućem informacijskom prostoru mi srećom nismo zatvoreni jer nismo na taj način opasno mjesto. Ne u smislu da dolazi malo ljudi, nego jednostavno držimo se svih mjera i stvari dobro funkcioniraju. Tako da je radno vrijeme zapravo radnim danom od 8 do 19 i 30. U suštini prati rad dječjeg odjela Stribor koji jedini sad normalno može funkcionirati. I subotom do 13 sati. Ne? Onaj dolje je prostor dnevnog boravka i to otvoren je i nešto duže za sada. Naravno, kroz vrijeme ćemo sve to modificirati prema potrebama koje budu. Evo, mislim da čisto da se vidi ono kako nas je pandemija obilježila. Ovo je zastava prošlogodišnjeg mjeseca Dobre dječje knjige koje smo morali potpuno otkazati jer nas je onda i šamaralo upravo u tom trenutku. Ove godine smo ono kao proljeće, bit će bolje sve, pa smo napravili tjedan Dobre dječje knjige. Opet sve materijale, sve to, pa opet je završio sada u nekakvoj virtualnoj sferi koja naravno nije potpuno to. Ali važno je održati tu poruku da se odvija i da ide dalje. Evo, tu su knjižničarke vrijedne, vesele, uvijek na usluzi. I to je to. Robi, gore je otvoren ovaj put prema terasi. Je. Evo ga. Sad nećemo imati zabunu sa putom na terasi, a znamo kome se obratiti ako do toga dođe. Možda sam da trebao spomenuti ono kako idemo kroz ovo. Zgrada, mislim, prati sve te moderne standarde gradnje i korištenja, tako da je na puno levela prilagođena kretanju osobama s teškoćama i slično, zato je lift prisutan kroz cijelu kuću. Ima dovoljno sanitarnih prostora, toaleta, tako da onako u igri kada te ulovi nužda imaš gdje. Mislim, zvuči smiješno, ne? Ali to je ipak isto današnji nekakav standard gradnje koji se ovdje dobro primijenio. I evo, da imamo rulet. Ovo je bio život na rubu, ali ovo je srećom otvoreno, tako da dolazimo na ovaj terasasti prostor. I evo nas, da, ta terasa. Mislim, ono što treba istaknuti je da cijeli Benčić je zapravo ono godinama jedno ne mjesto. Ne? On nema neku pravu funkciju, nema neku pravi smisao u životu Riječana. A sada ono nastaje nešto što dobiva tu funkciju i onda se to na ovoj terasi nekako lijepo osjeti. Ne? Volim ovdje osjetiti ovaj drugačiji pogled na grad, vidjeti kako se grad naslanja zapravo na cijeli ovaj kompleks i onda uvijek pomislim kako će to dobro funkcionirati jer je upravo u srži gradskog tkiva. Paralelno s funkcionalnostima terasa može funkcionirati kao multifunkcionalan prostor u kojem se paralelno odvija više sadržaja. Zamislim ono, radionica, pričaonica, ne? Tri stvari odjednom. To je stvarno ono lijepi, velik resurs za nas iz kulturnih ustanova koje ovo radimo. Ovdje ćemo staviti neke male golove za kakve jednostavne tekme, 1-1, 2-2 i slično. Došli smo i na vrh svjetlarnika. Statičari kažu da je siguran za skakanje. Skakali smo i mi veliki, izdržao je, tako da sigurno funkcionira i za puno manje i puno lakše. Ne? I tu se lijepo vidi taj pogled do dna i ono ko sendvič, ne? Se proteže kroz cijelu kuću. Prostor koji zovemo kontejner, zato jer izvana onako malo evocira kontejnere koji su jako važni za Rijeku, znamo iz puno razloga.
isto jedan multifunkcionalan prostor u kojem će uglavnom gradsko kazalište Lutaka Rijeka razvijati neke svoje jednostavnije kazališne forme, senzorno kazalište, nekakve jednostavne pričo predstave i slično, ili održavati razne uradi sam radionice likovnog, rukotvornog i sličnog tipa. Ona isto opremljena je iz ponešto tehnologije. A ono može funkcionirati kao zatvorena, zamračena, kao svjetla, kao prozračna, kako god zapravo paše onom sadržaju koji se ovdje odvija. I ovaj drugi dio terase s koji gledamo i još ćemo dugo gledati ove dizalice koje grade gradsku knjižnicu Rijeka. Evo sad sam shvatio da zapravo nisam toliko ni istaknuo koje su sve to organizacije koje zapravo grade i rade dječju kuću u sadržajnom, funkcionalnom smislu. To su 4 ustanove u kulturi grada Rijeke. To su gradska knjižnica Rijeka, čiji smo dječji odjel Stribor ovdje vidjeli, iz čije perspektive ovo sve jedan ono jedan dio jednog reosmišljavanja funkcija i života knjižnica, gdje se knjižnica spaja sa akterima koji imaju neku možda i značajniju produkcijsku vrijednost. To je recimo gradsko kazalište Lutaka Rijeka. Zatim tu je naravno Art Kino, koje je tu nam za filmsku, audio, video kulturu definitivno glavno. I tu nam je Muzej moderne i suvremene umjetnosti, prvi susjed zapravo ove kuće, i mislim to je i prvi stanar ovog bloka nakon početka njegove obnove. Naravno s fokusom na različite suvremene umjetničke forme. Kao što vidimo, ovo je zapravo prostor kulture. Nije nekakav Disneyland, nije, ne znam, zabavni park, već nešto što treba ono oplemenjivati taj naš kreativni, kulturni aspekt, taj dio naše ličnosti od najmanje dobine. Mogao je ovdje nastati i dućan, mogao je ovdje nastati nešto, neki butik, ne. To ne bi imalo puno smisla, nastalo je nešto što je doista ono dodana vrijednost i unapređenje infrastrukture ovih spomenutih ustanova, od kojih zapravo svaka prije to ima različite ono infrastrukturne izazove, i ovo im je znači ono jedan dobitak i nešto gdje mogu suvremenije prakse početi raditi. Nadam se ono kad sve ovo zaživi, oživi, kada pandemija dopusti da se stvari odvijaju normalno, da će tu ono nastati jedna energija iz koje ćemo naš ono za 20 godina, kada neka faca koja je super neki animator ili gaming majstor ili ilustrator nekih slikovnica bude govorio kako je počeo, da će govoriti evo, kao mali sam bio u dječjoj kući. I to će onda biti velik uspjeh, kao uz to da sve bude jednog dana i šarano, jer isto, to isto znači da radimo dobar posao i da se potiče ono, jedna kreativnost i jedan vid slobode koji sa sobom naravno nosi i odgovornost, ali eto, bez takve slobode nema ni nekog stvaralaštva.